24.10.2024. godina, četvrtak, dan Jupitera, ali danas je jedan predivan dan, dan ljubavi, dan partnerstva. Na bilo kojem polju osjetit ćete se lijepo ukoliko budete slali energiju ljubavi. Možete i djelovati na neke situacije, neke probleme, ili možda problematične odnose, ili ukoliko ste imali neku svađu, tom energijom ljubavi koju je trebate sami odašiljati od sebe, usmjeravati prema onima ili čak situacijama koje su vam problematične, da biste pronašli rješenje, da bi došlo do jedne ravnoteže. Ta je ljubav jako bitna u svim odnosima, i kolektivnim, i šaljite ljubav i uvijek će biti jako lijep dan. Možete očekivati danas neke lijepe, predivne susrete. Možda vam ti susreti promijene puno toga u životu. Možda će vam se pružiti mogućnost da birate, izaberite ljubav, i vjerojatno će se onda i sve situacije rješavati pozitivnije. Danas je energija anđela Jelahijaha koji će vam pomoći da pronađete tišinu u sebi. Tišinu u vašem, ukoliko osjetite buku u tijelu, buku u svojim mislima, trebate pronaći tu tišinu da unutarnjim uhom čujete i unutarnjim očima da možete drugačije vidjeti. Predivan danas je dan koji je u stvari i više povezan sa četvrtom čakrom, a to je Arkanđeo Rafael, koji pomaže u iscijeljenju. Kad iscijelimo svoje emocije, onda možemo iscijeljivati i svoje tijelo, znači svoje emocije, svoj um. Kad se pokrene energija ljubavi, energija vjere, e onda počinje i iscijeljenje, iscijeljenje situacija, iscijeljenje tijela. Potrebno je raditi na sebi. I kad su problemi, najveći problemi u pitanju. Jer ako se padne u negativnu energiju, u negativno okruženje, onda samo trebate tražiti, znači, pozitivne energije, pozitivne osobe, mir, tišina. Osobe koje vam pašu, koje vam odgovaraju. A to je ta tišina koja nam pomaže da možemo uspostaviti kod sebe ravnotežu uma, duha i tijela. Danas ćete se jako lijepo osjećati i gdje god da odete imat ćete osjećaj da vam je sve oko vas jako lijepo. I pokrenite se na tom polju, iskoristite još ovaj 10. mjesec gdje je ta potrebna ta akcija, kretanje, jednostavno da pokažete hrabrost, odlučnost, da možete prepoznati što je to danas ispred vas kad se probudite, što je to lijepo. A lijep je sami život, lijepi smo mi, lijepi su oni koji su oko vas, svi smo mi u svom tijelu došli da možemo živjeti jedni pored drugih, ali trebamo
naučiti i ne ometati druge sa sobom, svojim ponašanjem. A ako su to neki koji stvaraju buku i ometaju taj naš eterični krug i upadaju u našu auru, onda se možemo i maknuti. Ali radite danas na četvrtoj čakri, to je zelena boja i možete je vizualizirati, ali nije teško pozvati i Arkanđela Rafaela da iscijeli vašu ljubav i vašu emociju. Još bih vam sada što mi je proletjela misao, ukoliko ste zaboravili u braku ili u dugim vezama da se volite, a imate naviku biti sami, naučite se opet voljeti. Napravite jedan romantični susret da nije sličan svakodnevnici, da ne bude svaki dan idete s posla kući i malo se odmaknite od te ustaljene rutine. Naučite se opet voljeti. Osluškujte četvrtu čakru. Tu vam je spoj iz svega onoga što vas muči preko dana, a isto tako i ovih duhovnih dimenzija, da napravite jednu ravnotežu, da se sve dešava s razlogom i da trebamo biti i u oblacima, i na nebu, i na zemlji. Zato se ne bojte zaljubiti, zavoljeti i pogotovo ukoliko jeste u dugim bračnim vezama, opet se zaljubite. Nađite, sjetite se u što ste se zaljubili. Sjetite se da ste to isti vi. Samo ste duhovno rasli na različitim nivoima, ali opet se možete zaljubiti. Za svaki brak je vrijedno uložiti trud i uvijek braku dati prednost, ali obje strane trebaju mijenjati sebe. Možda je pravo vrijeme i pravi baš dan kada trebate početi. Ja vam želim svima jedan zaljubljeni dan. Budite zaljubljeni u sebe. Budite sretni što ste tu gdje jeste. Zaljubite se u ovaj dan i dajte šansu baš ovom danu, jer ovaj dan će dati šanse vama. Anđeoski zagrljaj vam šaljem i uživajte u predivnom danu, a sutra će biti još bolji i još ljepši dan. Tako treba biti.